I ove godine građani Gradiške opštine dočekali su novu 2007. godinu u krugu svojih najbližih, u kućnom ambijentu ili u gostiteljskim objektima. Tamo gdje je naša ekipa u posljednjim satima stare godine bila, zatekla je izuzetno dobru atmosferu, ali najprije svratila do dežurnih službi. U profesionalnoj vatrogasnoj jedinici uz dobro raspoloženje spremno su čekali prve sate nove godine. Očekujem mirnu noć. U slučaju intervencije ekipa je spremna svaki moment djelovati, za minut smo u vozilima i na putu. Recite mi, kako ocjenjujete ovu proteklu godinu? Pa čujete, relativno dobro. 113 intervencija je do sada, a čuj, kreće se do 170 čak. Saznajemo da je tokom noći ostalo mirno, te da vatrogasci nisu imali mnogo posla. Tokom jučerašnjeg dana sa uobičajenim tegobama u službi hitne pomoći, pomoć su potražili pojedini pacijenti, dok je u večernjim časovima bilo mirnije. Danas je bilo 46 pacijenata od 7 do 19 sati. Poslije 19 sati, pa je od sad do pola 9 još nije došao ni jedan pacijent. Dakle, prema početku očekujemo mirnu noć. Tokom noći pregledano je 27 pacijenata. Porast nataliteta zabilježen je u Staroj, a iskreno se nadamo da će i u 2007. godini još mnogo beba doći na svijet. Posljednja beba u Staroj godini, rođena u Gradiškoj opštoj bolnici, je djevojčica i na svijet je došla u 22 časa. U prvim satima nove godine poroda nije bila. U prošloj godini imali smo oko 700 poroda, što je za jedno 50 poroda više nego prošle godine. Mi se nadamo da će biti natalitet u još većem porastu. I ovom prilikom želim da čestitam svim građanima i gledaocima kablovske televizije, našim majkama i njihovoj djeci sve najbolje, puno sreće i zdravlja i naravno budućim majkama koje će tek da dođu kod nas. Na sreću nije bilo saobraćajnih nesreća sa posljedicama po lica. Dogodile su se dvije sa materijalnom štetom. Javni red i mir narušeni su 4 puta, a u toku novogodišnjeg slavlja izvršena su 2 krivična djela. Vratimo se proslavi u najluđoj noći. Uz igru i pjesmu ispraćala se stara i dočekivala, uz manje više slične želje i očekivanja, nova 2007. godina. Pošto smo prvi put u ovom restoranu, mogu vam reći da smo oduševljeni. A kakav je po vama i od vašeg ličnog ugla ova godina koja je evo još malo iza nas? Pa, bila je relativno dobra godina, s obzirom da je uveden PDV, ipak smo nekako preživjeli. Nadam se da će ova biti bolja i ove naredne biti bolje i za nas i za našu djecu. Ti čekaš novu godinu? Sa vratom i sa prijateljima, vamo, našim uži krug prijatelja i tako. I koga ćeš prvog poljubiti, ponoć? Pa suprugu, pa onda vrata i ove ostale prijatelje. Rec mi, šta očekuješ od ove sljedeće godine? Hoće biti bolje od ove? Pa vjerovatno, hoće biti bolje. Ide na bolje, sad ćemo biti, trebalo biti bolje. Zašto ne čuvaš, što je iza nas. Odlično, fenomenalno. Da misliš da će biti bolja sad ova koja je ispred? Nadam se. Da. A ovaj, imaš neku svoju ličnu čestitku da uputiš? Želim svima sve najbolje, najprije zdravlje, sve okej i puno, puno, puno sreće svima. Kako ti pravo
vodiš večeras? Pa fantastično, super je, doček, mislim, ovo je stvarno nevjerovatno. Atmosfera? Atmosfera, ambijent. Na nivou, baš u skladu s klubom skoro. A s kim čekaš ovu godinu? Sa prijateljima, razumiješ, imam djevojku i nadam se da će sada se naći neka, da će vidjeti ovo, gledat. To je želja za novu godinu? Pa jedna od želja je to da nađem sebi finu djevojku u skladu sa mnom. Ali da svi budu sretni, zadovoljni i svima zdravlja i veselja. Novu godinu? Sa sestrom i prijateljicama. Reci, je li ima neki poseban događaj koji ti je obilježio u prošlu godinu? Pa ništa značajno, eto, želim samo da bi se desi iduća godina bolja nego ove. Večeras je predivno, jedno veče, atmosfera je na nivou, jednostavno, sve je pozitivno, samo to mogu da kažem. Najpozitivnije veče, večeras. S kim čekaš novu godinu? A, čekam novu godinu sa mojim prijateljem, najboljim koji trenutno inače nije iz Banja Luke, on je došao ovdje iz Kanade, a ja čekam s mojom djevojkom. Dosta zadovoljan i vrlo je lijepo, dosta naroda ima, a drugo, veselo je, sve fino, što se tiče omladine ima i srednji ljudi, ali vidim da su svi nasmijani, svi su veseli, kao da izgleda su svi zadovoljni sa ovim večerašnjom večeri. S kim vi čekate novu godinu? I mi čekam novu godinu sa svojim unukom i sa ženom, ne? I zadovoljan sam što sam došao. Večeras, kad je dobro tu? Pa super je, fenomenalno. Kao... Atmosfera, ambijent? Pa kao i uvijek, kao da čas posebno. A s kim čekaš novu godinu? S momkom i društvom.
ove sad godine? To očekujem što i svi da će biti valjda bolja, ja se nadam. Dobro, samo još ukratko čestitka da bi putio građanima Gradiške. I građanima Gradiške i cijelog svijeta i tako dalje i tako bliže. Ako ima gdje na kojoj planeti još naroda da slavi, i njima sve najbolje i sretnu novu 2007. Stižemo od Oboja, Sozrena, osla kod ovih kolega iz Lamnata, kod ovih Gradiške, sve je ok. Atmosfera je super, društvo je super, sve je ok, nema što drugo. Mnogo je čestitki upućenih povodom dolaska nove godine. Još jedna nije na odmet. Srećna nova 2007.